Od 1.1.2023. godine Hrvatska uvodi euro kao nacionalnu valutu. Od toga dana cijene svih artikala moraju biti izražene u eurima. Budući da se uvodi nova valuta, mnogi od vas će već sada htjeti pripremiti cjenike koji će vrijediti od 1. siječnja 2023. godine. U prvim danima uvođenja eura na tržištu sigurno neće biti dovoljno sitnih kovanica, pa ćete prilikom upisa novih cijena u eurima cijene htjeti zaokružiti na iznose pogodnije za naplatu. Zakonodavac je zabranio zaokruživanje cijena na više, jer je to suprotno načelima iz Zakona o uvođenju eura. Hoćete li se vi voditi ovim pravilom, to je stvar vaše odluke i vaše osobne odgovornosti. Kako već sada u 2022. godini pripremiti cijene koje će vrijediti od 1. siječnja 2023. godine? U aplikaciji i-sustav otvorite izbornik ugostiteljstvo, cjenik po režimima. Na ekranu će se prikazati cjenik kakav ste i do sada imali u programu, ali sada s dodatnim mogućnostima. Kada ste htjeli promijeniti cijenu nekog artikla, artikle bi složili po nazivu, potražili bi ga u tablici artikala, označili ga i pritisnuli dugme Promijeni. U polje cijena upisali bi novu cijenu artikla i pritisnuli dugme Spremi. Nakon što bi željenim artiklima promijenili cijenu, cjenik bi zatvorili i izvršili prijenos podataka na kase. Od tog trenutka na kasama bi imali nove cijene artikala. Želite li već sada pripremiti cjenik u eurima koji će vrijediti od 1.1.2023. godine, napravit ćete to na sljedeći način. Ponovo otvorite cjenik po režimima, složite cjenik na željeni način, na primjer po šifri, postavite se na prvi artikl u popisu artikala i pritisnite dugme Uključi upis cijena u eurima za 2023. godinu. Na dnu cjenika će se sada pojaviti 3 cijene. Polje cijena sadrži trenutnu cijenu artikla u kunama. Polje euro 2022 sadrži cijenu artikla u eurima koja se dobije dijeljenjem trenutne cijene u kunama s referentnim tečajem od 7,5345 kuna za 1 euro. Polje euro 2023 je prazno. U njega ćete upisivati cijene u eurima koje želite imati u cjeniku od dana 1.1.2023. godine. Ako ste zadovoljni s preračunatom cijenom u eurima koja piše u polju euro 2022, u polje euro 2023 nije potrebno upisivati novu cijenu. Ukoliko polje euro 2023 ostavite praznim, program će u novu 2023. godinu prenijeti preračunatu cijenu iz polja euro 2022, osim ako je i ona prazna. Nove cijene ćete upisivati samo onim artiklima kojima preračunatu cijenu iz polja euro 2022 želite promijeniti ili zaokružiti.
Na primjer, ako želimo da cijena artikla kava u 2023. godini umjesto 1,73 eura bude 1,7 eura, u polje euro 2023 ćemo upisati 1,7. Ako je cijena koju ste upisali u polje euro 2023 manja od cijene izračunate u polju euro 2022, nova cijena u eurima će biti prikazana uobičajenom bojom. Ako želimo da cijena artikla macchiato u 2023. godini bude 1,2 eura umjesto 1,19, u polje euro 2023 ćemo upisati 1,2. Ako je cijena koju ste upisali u polje euro 2023 veća od cijene izračunate u polju euro 2022, nova cijena u eurima će biti prikazana crvenom bojom. Ako artiklu kava s mlijekom želimo ostaviti cijenu od 1,33 eura, u polje euro 2023 ne moramo upisivati novu cijenu, možemo ga ostaviti praznim. Nakon što ste promijenili željene cijene, pritisnite dugme Završi s upisom cijena u eurima. Zatvorite cjenik i izvršite prijenos podataka na kasi. Ako novi cjenik u eurima, koji će vrijediti za 2023. godinu, želite dati u tisak, možete ga ispisati na sljedeći način. Izaberite izvještaj, ispis artikala, cjenik artikala. Na prozoru za ispis cjenika kliknite na kućicu Ispis u eurima za 2023. godinu. Ispisani cjenik će imati cijene izražene u eurima koje će vrijediti u 2023. godini.